Dobar dan, ja sam Ognjena. No, Dobrodošli na moj kanal Umjetno življenja. E, danas ćemo razgovarati o e, word salad. Znači, to, se, to je tehnika manipulacije narcisa. Nespretno ga možete prevesti u e, e, salata riječima. Međutim, ja, ja osobno volim za ovo koristiti izraz mlatiti praznu slamu. Znači, sam word salad, je termin koji je proizašao iz psihijatrijske prakse i to je u biti ona pojava, znači to je pojava koja se javlja kod pacijenata sa schizofrenijom u kojoj je pacijent, ako znamo da je znači schizofrenija je poremećaj, bolest koja je najbolje okarakterizirana kao rastjev duše, postoje slučajevi kada se pacijenti sa schizofrenijom znači imaju misao je međutim zbog tog rastjepa ta misao se pacijent nije usposoban tu misao artikulirati riječima i za rezultat izađe znači niz nepovezanih riječi koje ne možete sklopiti u definiranu misao već je to uistinu niz riječi koje su besmislene e, e, znači to se znači ta pojava se naziva word salad e, i to nije mlašenje prazne slame jel? E, međutim e, Smatram da ako pričamo, znači ako pričamo o narcisidnom poremeću ličnosti i ako govorimo o ovakvom vidu manipulacije, mislim da je vrlo adekvatno upotrijebiti onaj, onaj naravski izraz mlatit praznu slamu isto tako želim reći da ova metoda ne koriste ju samo i isključivo narcisi. ona je inače nju se dosta često možemo sresti na, kod intervjua ono, ljudi koji su vješti u davanju intervjua oni često koriste ovu taktiku mlačenja prazne slame također je ova taktika Pozn, e, e, vrlo rasprostranjena u, u politici i, ovaj, i vrlo je učinkovita. E, šta je znači o mlačenje prazne slame kao tehnika manipulacije? To vam je situacija u kojoj vi e, na direktno pitanje dobivate e, izrazito indirektan odgovor koji se samo na oko drži teme međutim vi kada, analizi, i, i vi kada analizirate šta je rečeno znači čovjek koji vama mlati praznu slamu on se znači na jedno direktno pitanje on ili ona će odgovoriti na način da će se naoko držati teme pričat će pričat će pričat će međutim u konačnici vam neće dati zapravo odgovor. Vi kada nakon sve te priče stanete, <laughs> udahnete zraka i pogledate unatrag šta je tu rečeno, vi svačate da e, vi zapravo uopće niste dobili odgovor. E, šta je tu bitno? Znači reći ova tehnika znači se ako pričamo o narcisoidnom poremećaju ličnosti ovu tehniku njoj su mnogo skloniji prikriveni narcisi Znači, narcisi ekstroverti u biti nemaju toliku potrebu koristiti ovu tehniku mlačenja prazne slame zato što narcis ekstroverti je toliko siguran u sebe ili sigurna u sebe toliko je siguran i sigurna u svoj neki status kod vas ili kod drugih ljudi koji ih gledaju sa divljenjem da nemaju bojazan biti bahati i tako da, kada, tako da vi recimo na jednu izravnu optužbu. znači vi uh, uhvatite Narcisa u laži. Uh, vi sučelite Narcisa sa tom činjenicom. Znači vi kažete zašto me lažeš. Ekstrovertirani Narcis će vam biti vrlo bahat u ovoj situaciji i reći će da lažem te i šta sad? Ko si ti? Pogledaj se kosi šta si koga brige šta ću ja tebi reći. Znači, to vam je ekstrovertirani narcis. E, prikriveni narcis, to su vam oni tako zvani covert, e, to je narcis koji e, nije toliko siguran znači, u svoj status u društvu. To je i dalje osoba koja smatra da je superiorna i da zavrijeđuje više. Međutim, to je osoba koja s druge strane nema toliko suporta u svojoj okolici i samim tim tu narciso narcisoidnost mora držati prikriveno i onda toj osobi vi kada kažete zašto me lažeš, ta osoba će vama reći ja nikad ne bi lagao. Zašto ti misliš da ja lažem? Laž, laž je tako jedna strašna pojava. Laž je... Laž je zapravo toliko nemoralna. Mislim da je laž uzrok svih zala u današnjem društvu. Zamisli. A zamisli, danas ljudi lažu i pred sudom. Danas ljudi lažu kao skriveni, kao zaštićeni svjedoci. Danas svi lažu. Pa jesi gledala vijesti, pogledaj šta govore. Znači, šta? E, to je doslovice mlačenje prazne slame. Znači, vi ste rekla, ti me lažeš, a on vama na to odgovara, Znači, krene lamentirati o laži kao pojmu i, i ne zaustavlja se, nego jednostavno mlati praznu slamu i priča, priča, priča do iznemoglosti. I nema toga što vi možete reći u tom trenutku da, da za... Izravno pitanje dobijete izravni odgovor. Vi zapravo uopće nećete dobiti odgovor. Međutim, šta Narcis radi? E, tim mlačenjem praznim slame, tim neprestajanjem pričanja, vi zapravo se umorite od slušanja. Vi se umorite prvo od slušanja, drugo, vi u jednom času shvatite da možete tako do sutra sjediti i slušati i... E, ajmo reći, zauzimati se za svoju istinu, ali to neće imati nikakvog učinka. Zato što on, odnosno ona, nastavlja sa svojom pričom. Nastavlja mlatiti praznu slamu. K'o da ste vi idiot? I jednostavno tu, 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 jednostavno nema kraja. Tu nema kraja i vi jednostavno odustanete. Vi stanete. To su vam recimo čak i one situacije, to sam ja znala doživljavati dosta puta, čak i u poslu. Znači, grupa ljudi i mi sjedimo i provedemo vrijeme i sad kao to se priča o ovom onom strategiji na, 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 i završi se sastanak bez vidnog, ajmo reći, zaključka. Ja izađem iz prostora i kažem, vi ja uopće ne znam o čemu smo mi razgovarali i što smo mi dogovorili. E to je mlačenje prazne same i to je manipulacija. Znači, vi izađete u konfuziji. Vi iz tih razgovora uvijek izađete u konfuziji. E, što narcis dobiva ovom, ovom manipulacijom? Da prvo i osnovno, narcis, ako vi dopustite, narcis zapravo stvara onu iluziju da vam odgovara na pitanje. Znači, vi kažete zašto me lažeš? Narcis odgovara znači, općenito teorijom laganja i šta laž čini današnjem društvu i ne znam, mlati prazno slamu. Vi imate dojam, obzirom da se stalno ponavlja ta riječ laž, vi imate dojam da ta osoba vama odgovori na pitanje. Iako je dovoljno verbalno vješta, obično jest, vi ćete e, primiti to kao odgovor i tek ćete kasnije vam će se jel, upaliti lampiza i vi shvatite da vi uopće niste dobili odgovor. Vi ste samo dobili hrpu demagogije. I drugo, e, na ovaj način e, narcis e, e, vrlo subtilno kontrolira vaše stanje, vaše emotivno stanje. To je ono što sam rekla. Znači, ovim lašenjem prazne slame vi iz razgovora izađete e, zbunjeni. Vi zapravo ste u jednom stanju, a opće zbunjenosti vama je nejasno da li vi ne znate komunicirati, da li vi ne postavljate pitanja kako je treba, da li vi ne znate slušati ili u čemu je stvar. I sve dok ste vi zbunjeni, narcis je na dobitku. Osim toga, obzirom da kontrolira vaše emotivno stanje, postoji jedna dublja razina, znači ovim lačanjem prazne slame, narcis može izazvati u vama jedno negativno stanje. Znači, mlašenjem prazne slame narcis može implicirati kako ste vi jedna grozna osoba. Ako se vratimo na ovaj moj primjer o laganju, on može implicirati e, mlače, on može zamlatiti praznu slamu u smjeru e, kako je strašno kada se ljudi optuže za laža, obično su e, nevini, e, zamisli kad neko laže na sudu, pa zamisli oni ljudi koji su e, osuđeni i nakon niza godina se utvrdi da su bili nevini. Znači, na taj način se implicira ko, kako vi nepravedno optužujete tu osobu. I za rezultat vi ćete se osjećati jako loše. Znači, suhu stvari je da a, ovim prvo kontrolira vaše emotivno stanje, a drugo kontrolira inf i kontrolira informacije. I nikad zapravo vam ne da informacije. Jer pazite, u, a, u, a, u normalnoj komunikaciji, u normalnoj konverzaciji dva, a, dvije odrasle osobe, konverzacija a, nastaje i razvija se u određenom cilju. Znači vi imate cilj riješiti problem, dogovoriti se oko određenih pitanja, napraviti plan aktivnosti rada nečega. Znači komunikacija je jasno definirana, postoji u biti jasno, jas, postoji jasan cilj te komunikacije i komunikacija ide u tom smjeru. Sa narcisima koji koriste, znači, ovo mlačenje prazne slame, jedini smisao komunikacije jest da na svaku vašu narcis odgovori produbljivanjem konfuzije. Jer u, u narcisoidnom, u vrnutom umu, obzirom da je jezik je strukturiran tako da, ajmo reći, ko, ko, da, čija je zadnja, taj pobjeđuje, narcis mora imati zadnju. Znači, on jednostavno šta god vi kažete, on ili ona će odgovarati, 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 mlatiti praznu slamu, mlatit praznu slamu. Vi ćete shvatiti da je tri ujutro, da se sutra dižete u šest, da opet ništa niste dogovorili, riješili, našli se na pola puta, nego ste samo produbili konfuziju. I sve dok je to tako, vi ste iscrpljeni, a narci se na dobitku. Nadam se da vam je ovo pomoglo da malo, znači da isto možda uočite neke obrasce ili prepoznate neke obrazce kroz, kroz koje ste prolazili i da ih zapravo prekinete. Znači, ako vi vidite da vi ne dobivate direktan odgovor, jasan odgovor, vi jednostavno po meni jedini način je izaći iz te komunikacije jer ta komunikacija ne vodi ničemu nemojte sudjelovati u tome ne trošite svoje vrijeme ne trošite svoju energiju na to evo ja vam želim da trošite svoju energiju na stvari u kojima uživate na stvari koje, vam, koje čine da se osjećate dobro na stvari koje čine da, da vi e, postajete bolja osoba i najbolja verzija sebe to vam ja želim hvala vam još jednom na ovom vremenu hvala vam što ste sa mnom i što me pratite e, ako me ne pratite, pretplatite se na moj kanal, uključite obavijesti, oslušajte reklame, te reklame mi malo poprave kućni budžet i ovaj, ako želite e, intenzivniji rad jedan na jedan, možete mi se obratiti putem e-maila. E, ja vam u svakom slučaju do sljedećeg razgovora želim svako dobro. Ćao!